Predlozi kojima smo se bavili za ovaj saziv Sabora i na kojima ćemo inzistirati jesu u velikom dijelu upravo u gospodarskom polju i polju energetike. To iz jednostavnog razloga što u programu vlade nismo nažalost vidjeli nikakvu promjenu smjera oko ekonomskog modela koji imamo. Taj model, to svi znamo, je većinski zasnovan na osobnoj potrošnji zapravo i na turizmu. Odnosno jednom rentijerskom modelu ekonomije, dok primjerice naša proizvodnja, naš izvoz pada i to već neko vrijeme, poljoprivredna proizvodnja je jednako tako i sve manje kontribuiraju rastu BDP-a. Dakle, mi bi to htjeli promijeniti. Kako to promijeniti? Drugačijim modelom ulaganja i u poljoprivrednu proizvodnju i u one sektore industrijske koji su nam nužni da bi ostvarili prehrambenu samodostatnost, dakle tu naravno govorimo o prehrambenom sektoru, ali i da bi uspjeli u zelenoj tranziciji. To je nekoliko sektora koje smo mi detektirali u našem programu, a tiču se i sektora građevinskog materijala, dakle uključujući i razvoj novih materijala iz razloga što će biti u sljedećih 15 godina ogromne investicije u obnovu stambenog fonda i pri tome želimo naravno koristiti što više lokalno baziranih i proizvedenih materijala i to je prilika za tu vrstu industrije. Također, tehnološke kompanije koje proizvode robe potrebne za različite aspekte zelene tranzicije, znači od onih koji proizvode komponente za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, bilo da se radi o vjetrenjačama, bilo da se radi o solarima, ali isto tako one koji proizvode dobre i usluge u području primjerice gospodarenja otpadom. Mi imamo takve tvrtke, ali mi se moramo na njih koncentrirati i omogućiti im rast. Također, koncentrirali smo se i na one tvrtke koji proizvode visoke tehnološke proizvode u području javnog prijevoza i prijevoza općenito, kao što je primjerice Končar, ali i neki drugi. Dakle, tu vidimo priliku plus prehrambena industrija za Hrvatsku da zapravo Hrvatsku reindustrializiramo i kroz one industrije koje stvaraju visoko kvalitetna radna mjesta u smislu i inženjerskih zanimanja i zanimanja u IT sektoru koji je naravno nužan da bi sve ovo drugo funkcioniralo, jer upravo su to sektori koji imaju visoku cijenu rada, odnosno dobre plaće. Ne želimo više kontinuirano generirati isključivo one grane koje zapravo proizvode nisko plaćena radna mjesta. Na ta nisko plaćena radna mjesta više hrvatska radna snaga ne dolazi. Prisiljeni smo onda na uvoz radnika koji je, naravno da je to nužno, naravno da je nužno da imamo i radnike iz drugih zemalja jer ne možemo pokriti potrebe, ali ne trebamo imati ekonomski model koji generira isključivo radna mjesta na koja zapravo dolazi neko drugi, a naši visoko obrazovani zapravo zbog niskih plaća i zbog neimanja dovoljno prilika odlaze u druge zemlje raditi na visoko kvalificirane radna mjesta. Evo, to je ono na što ćemo se koncentrirati, tu je naravno i HEP, od toga smo već imali inicijativu, jako ćemo paziti da se ne ide ni u kakvom smjeru cijepanja HEP-a ili privatizacije za koju znamo da su neki DP-ovci vrlo otvoreno o tome govorili. Evo, baš na toj inicijativi vidjelo se da će većina u najmanju ruku elastična. U ovom sljedećem periodu vaši kolege iz SDP-a planiraju staviti na dnevni red usklađenje mirovina, izmjena lex-AP-a da bi se testirala većina i vidjela kako staviti na stvari. Što je, hoće da je sudjelovati u toj inicijativi, hoće li biti... Gdje vidite SDSS u ovom sastavu Sabora s vama u ovom naoporbenim sastancima i Da, apsolutno vidimo da SDSS će u ovom sazivu dolaziti i ja se nadam da će dolaziti na sastanke opozicije. Na kraju krajeva u raspodjeli primjerice odbora oni jesu na strani opozicije, oni ne čine većinu, jel? To je jasno. Razlog zašto ne čine većinu je također svima poznat, jel? I zaista ja moram još jednom reći da smatram da je neprihvatljivo od 2024. godine da u vladi imamo stranku koja po nacionalnom i etničkom ključu isključuje jedine reprezente srpske nacionalne manjine u Hrvatskom parlamentu. Dakle, nemamo druge. To je stranka koja reprezentira srpsku nacionalnu manjinu po ključu kako je određen i izbornim zakonom i zakonom o pravima nacionalnih manjina,
Oni su dakle isključeni, HDZ je na to pristao. Time ja očekujem da će činiti opoziciju. Naravno, također da očekujemo da i kod onih zastupnika, bilo da se radi o zastupnicima manjina, bilo da se radi o nekim drugim zastupnicima koji su pristupili većini, a sigurno ne spadaju radikalnom desnom spektru, da će u određenim propisima, određenim našim prijedlozima zakona itekako glasati uz nas. Dakle, mi smo rekli, bavit ćemo se naravno zaštitom javnih dobara i javnih resursa, sljedeća inicijativa nam je tako i u poljoprivrede, odnosno državnog poljoprivrednog zemljišta, ali isto tako branit ćemo ono što su ustavna prava svih građana, to uključuje i sva pitanja ravnopravnosti svih manjina, bilo da se radi o rodnim manjinama, bilo da se radi o etničkim manjinama ili bilo kojem aspektu našeg društva koji ima manje moći, kao što su primjerice oni koji su siromašniji, kao što su primjerice oni koji žive u izoliranim područjima. Premijer je najavio bolju, to jest da želi bolju uspostavu dijaloga s oporbom, što vi očekujete? Pa gledajte, ja sam nekako to doživjela premijer koji je zaista vrijeđao opoziciju cijeli prošli mandat na načine koji po meni jednostavno nisu primjereni. Mislim, u političkoj borbi svašta može biti, ali kao premijer kad dolaziš u parlament, mislim, prema zastupnicima bi se ipak trebao odnositi s određenim respektom. Kada on kaže da želi otvoriti dijalog, onda to testirate. Evo, imali smo odmah test. Dakle, mi smo rekli, ja sam ga pitala da li je spreman garantirati da neće doći do privatizacije HEP-a, rekao je da. S obzirom da mi nismo skloni vjerovati na riječ HDZ-u, nemojte nam zamjeriti, jel? Mi smo uputili zaključak gdje su oni mogli glasati o tome. Dakle, oni su se mogli jasno pozicionirati. I on je mogao reći, ok, upravo u tom duhu otvaranja dijaloga, mi ćemo sada glasati za prijedlog, evo, jedne opozicijske stranke, zato što se s tom politikom slažemo, podcrtat ćemo da do toga neće doći, a s druge strane ćemo pokazati dobru volju za dijalogom. Jel moglo tako biti? Jel tako bilo? Nije. Tako da, ako se od dijaloga očekuje samo to da opozicija dolazi na sastanke kad on pucne prstima, ili da ga opozicija ne kritizira, to se neće dogoditi. Mi znamo šta je naš zadatak kao opozicije, koga mi zastupamo. Ukupna opozicija zastupa veći broj građana nego pozicija. I to ćemo i tekako raditi. A za dijalog je potrebno dvoje. Hvala. Hvala. Ja imam još jedno pitanje, ako možete znamo. Zadnjih dana vaši kolege iz opozicije problematizirali su pitanje diplome novog ministra Dabre, jeste li vi to propitivali, jeste li se bavili. Time i on je bio malo nesiguran kada se pitalo. Ok, dakle, ja se nisam detaljno bavila sigurno o njegovom diplomi. Ja znam da postoje neke nedoumice oko toga kako je zapravo sa nekih 150 bodova uspio doći onda do trogodišnjeg studija i onda još magisterija koji je, mislim, čini mi se bio u travniku, jel tako? To sigurno diže neke određene sumnje, ali ja zaista mislim da mi kao klub se nećemo baviti tom diplomom ministra. Postoje tijela koja se time trebaju baviti. A i moram iskreno reći da nas puno više još od toga brine do sada pokazana neupoznatost sa resorima koje preuzimaju. Jel? Dakle, ja ne mislim da ministar poljoprivrede mora biti agronom. Ja ne mislim da ministar gospodarstva mora biti ekonomist. Ja? Ali morate znati polje. Morali ste se baviti tim politikama. Morate znati šta vam je u strukturi. Pazite, ministarstvo poljoprivrede je ogromno i budžetski, i u smislu ljudi, i u smislu agencija i službi koje se na njega vežu. Znači, to je, kako da kažem, to je ogroman resor za koji morate ipak imati neke kompetencije. Evo, ja za sada izrazito sumnjam da to sadašnji ministar ima, ali evo, prove me wrong. Ali da, nećemo se sad mi baviti istragama njegove diplome, to se nek bavi ko treba.